Nažalost, u današnjoj emisiji nećemo pričati o baš prelijepim stvarima koje su se desile u Republici Hrvatskoj vezano za tjelesno vježbanje, nego ćemo pričati o tome da je naš stožer ponovno donio jednu vrlo suludu mjeru zabranivši svima osim profesionalnim sportašima da se bave tjelesnom aktivnošću u zatvorenim prostorima. Naime, htjeli bi se osvrnuti samo na negativne posljedice takve odluke, znači za rekreativne skupine vježbača svih uzrasta, uključujući djecu i mlade, tako i djecu i mlade u sportu, odraslih i naravno starijih osoba, posebno osoba koje su u kineziterapiji. Znači, nedostatak tjelesnog vježbanja, primarno kretanja, a onda i tjelesnog vježbanja će zapravo imati negativne posljedice na svekoliko psihofizičko zdravlje. Pogotovo u današnje vrijeme kada znamo da je po znanstvenim istraživanjima i statistika Hrvatska pri samom dnu tjelesnog vježbanja kako djece, tako mladih, a tako i opće populacije. Ova mjera uistinu je nevjerojatna. Da, naime, ovdje moramo zapravo krenuti od jedne promjene osnovne premise, a to je da tjelovježba nije luksuz i nije nešto što se dešava u dobra vremena samo onima koji biraju. Vremena u kojima živimo, sad u ovom trenutku ne pričam na pandemiju, nego generalno na suvremeni stil života koji nas sve puno više prikova za ekrane i za sjedeće pozicije, govori o tome da je kretanja sve manje i da je tjelovježba ta koja bi trebala nadopuniti taj nedostatak kretanja i pomoći svima nama da se osjećamo bolje i da budemo zdraviji. Tako da u ovom trenutku moramo svi krenuti iz ideje da tjelovježba nije luksuz, već krajnja nužnost u očuvanju ljudskog zdravlja. I ta ideja vrijedi za sve dobne skupine. U ovom trenutku mislim da bi retorika trebala biti ta da se potencira u nekakvim kontroliranim uvjetima, poštujući određene mjere, tjelovježba koja primarno ima za cilj, znači, povećanje otpornosti organizma, povećanje zdravlja i sa tim u vezi nekakve mentalne i tjelesne funkcionalnosti i stabilnosti. Mislim da bi trebalo promijeniti taj pristup kako iz područja struke, kako iz područja svih odgovornih i naravno medija koji na neki način šalju tu poruku kako bi apelirali i na odgovorne koje donose odluke, ali i na svakog pojedinca da samostalnim radom, svakodnevnim rekreiranjem zapravo povećaju svoj imunosustav. To je zapravo ideja. Pogotovo sada. Inače se moramo kretati. U ovom trenutku je to doslovce pilula koja bi se trebala propisivati kako bi društvo i pojedinci ostali zdravi. Slažem se. Ovo što je Mirela rekla, svakodnevno bi na razini država trebala davati konkretne upute, konkretna rješenja, konkretne savjete svima vama kako da održite visoku razinu psihofizičkog zdravlja, a ne nas sve zajedno plašiti zatvaranjima, kaznama, cijepljenjem i svim nekakvim drugim varijantama za koje oni misle da su pravi način kako da mi ostanemo zdravi. Slažemo se ako je u ovakvoj situaciji se i takve mjere trebaju primjenjivati, ali mislim da bi uz primjenu tih mjera i tih nekakvih savjeta u svakom slučaju da bi tjelesno vježbanje trebalo imati svoje mjesto u održavanju normalnog stanja svih nas. Da, ja bih sada htjela dati neku alternativu, da ovo zapravo ne ispadne nekakav politički govor. Ono što je zapravo jako bitno, mi smo ovdje možda malo i strastveniji i malo burniji, zato što nam je istinski stalo i do naše djece koja se u ovom trenutku ne mogu rekreirati i do djece svih ljudi u našoj državi, do svih onih koji zapravo jesu u nekoj boli i dolaze na kineziterapijske programe kako kod nas, tako kod drugih ljudi gdje ih naše kolege kineziolozi održavaju na nekakvoj životu i nekakvoj povoljnoj razini funkcionalnosti. Zbog svih onih koje ništa ne boli i nisu djeca, nego su rekreativci i našli su svoju nekakvo ispunjenje u ovim ludim vremenima gdje se svi držimo psihički za nekakvu nit, zbog svih njih i zbog nas, ja bih htjela ponuditi nekakav poticaj i neku alternativu, jer nismo mi ti koji donosimo odluke. Odluke su tu i one su tu i vidjet ćemo kako će se one mijenjati u budućnosti. Ono što zapravo bi mi htjeli reći, ok ljudi,
Ono što vam ostaje svježi zrak, ostaje šuma, ostaje šetnja. To sigurno nije dostatno, ali u svakom slučaju dobro. Ostaju online treninzi u Body and Mindu i u svim drugim centrima i sa jako velikim brojem naših kolega stručnjaka koji će se stvarno potruditi da vam daju najbolju moguću kineziološku uslugu koja postoji. Iznimno je čudno, istina Bog, prijeći iz tog momenta treninga gdje imamo odnos, gdje imamo zapravo možda i dodir, gdje imamo taj jedan i socijalni aspekt koji je isto jako bitan u usluzi koju mi dajemo, zamijeniti ga nekakvim ekranskim momentom, ali nemamo šta. Ideja je da preživljavaju oni najfleksibilniji. Preživljavaju oni koji se znaju zapravo na neki način, koji su dovoljno otvoreni i dovoljno hrabri da promijene nekakav dosadašnji način nekim drugim načinom. S obzirom da imamo to što imamo, ako želite ipak zadržati bistru glavu u ova vremena, održati funkcionalnost svog tijela, biti dobro, utjecati na to da zapravo nekakvu dozu pozitivizma imate u svom danu, apeliramo na vas, priključite se nekom vidu online treninga i trenirajte. I evo za kraj htio bih samo apelirati vladi kako ste se okupili sa znanstvenicima, vrhunskim epidemiolozima koji se brinu o našem zdravlju. Molim vas, okupite se vrhunskim znanstvenicima iz kineziologije, jer kao što vlada epidemija covida, jednako tako vlada epidemija nekretanja. I ako do sada niste bili svjesni kolike će posljedice biti na psihofizičke zdravlje uzrokovane nekretanjem, na sve nas, na našu djecu, na naše mlade, na starije dobne skupine, molim vas, okupite se znanstvenicima iz područja kineziologije koji će vam napokon jednom za svagda objasniti koliko je tjelesno vježbanje bitno za zdravlje.